Tragovi u snijegu. Ovuda, evo, vidiš, jutros u osvit dana prošla je važna i teška, grakćući gospođa Vrana, a za njom koraka laka i dugog repa svraka. Podalje malo vidimo jedan trag, zbunjen, plah, prošao tuda neko noseći golem strah. Njegove stope znaju odrasli ljudi, djeca, to je trag zeca. Odjednom od prve seoske kuće to je trag starog lovca i buvolovca Žuće. Gledajte, pored voćara za tragom zeca, gle, gdje ćuti pognuto granje, putuju velike stope, a pored njih stope manje. To su opanci prošli staroga djede Vuka. U školu po snijegu prvom odveo svog unuka. Najzad za jednim tragom prosuta pera svijetla. Prošao mudrijaš lisac, odnio babinog pjetla. Napisao Branko Ćopić.